Ova redovnica vidjela je duš iz čistilišta već od svoje 12. godine. O kako nam je potrebno da naši svećenici počnu propovijedati o čistilišnim kaznama, tako bi se mnogi spasili od pakla. Donosimo izvještaj iz čistilišta sestre Marijana Lindmeih, koja je rođena u Minhenu 1657. Bila je jedna od onih duša koja je imala dar komuniciranja s dušama iz čistilišta, a ostavila nam je dragocjene zapise i nevjerojatna otkrivenja. O trajanju patnja u čistilišću izvješćuje nas. Blažena Ana Lindmeih piše ovako. Siromašne duše pokazale su mi u čistilištu kako se u tom drugom svijetu sve računa i pretražuje. Mi u ovom zemaljskom životu teško ovo možemo shvatiti. I sama sam se prije čudila kako li je moguće da se ondje u čistilištu tako dugo moraju zadržati mnoge duše za koje sam vjerovala da su već odavno u nebu. Vidjela sam to na primjeru svog djeda i bake. Baka mi se smjela javiti tek nakon 17 godina. Nekoliko stotina godina često traje boravak ondje. Svega toga zaključila sam koliko je grijeh velika uvreda Bogu. I kako sve što se ne otplati ovdje, mora se okati ondje. Ali dragi Bog nam je dao na raspolaganje dovoljno sredstva da očistimo sve duše, da izbjegnemo čistilište. A kako se ta sredstva upotrebljavaju? Siromašne duše poučile su mi. Potrebno je koristiti svete sakramente, molitva, oprosti. Grijesi se mogu okati patnjom, teškoćama, bolestima. Ali ljudi sve to obavljaju uglavnom samo usput. Zato se ne čudim kad sam vidjela toliko puno duša u čistilištu. Umrle su prije stotinu više godina i još su tamo. Uvidjela sam koliko je Bog beskonačno dobro i kakvo je veliko zlo grijeh učinjeno protiv njega. Koliko on beskrajno milosrđe i dobrota. Vidjela sam kako je patnja ovdje na zemlji kratka prema vječnosti. A gotovo je sva patnja ništa prema paklenoj muci. Vrlo teško se zbavljaju oni koji su bili tvrdi prema bližnjima. Što je tvrdo, tvrdo i biva. 1804. godine je došla mi jedna duša koja je u životu slovila za vrlo pobožnu, ali rekla mi je, ne dolazi se tako brzo u nebo. Posebno je kazna kad nekoga od ljudi držite svetima. A onda se za te duše ne moli. Najkraće kaže Marijana, budu ondje zadržani oni koji su bili dobrodušni, meka srca, milosrdni, oni koji su rado umrli. Kako se zgriješi, onako se mora okajavati. U kasnim se godinama duše ukazivale na način karakterističan za stanje svoje duše. Ona piše, stalno mi se davalo na znanje, kako se zgriješi, tako se mora okajavati. Duše su me molile da za njih činim pokoru. Za one koje nisu obuzdavale pogled, izbjegavale radoznalosti, ja sam morala obuzdavati pogled. One duše koje su zemaljskom životu griješile po pitanju hrane i pića, sad su tamo bile izgladnjele, neopisiva lika. Molile su me da im pomognem strogim postom u kruhu i vodi. Druge, opet, svojim su ponašanjem dale do znanja da su bile nestrpljive. I sad su me molile da im pomognem djelima strpljenja i blagosti. Duše koje se u životu nisu mrtvile, također sam vidjela u čistilištu. Duše koje su griješile jezikom, imala su usta zatvorena čavlom. Dano mi je da za njih moram održavati šutnju. Ona je vidjela sam duše koje su bile tvrdog srca i nemilosrdne. Njima sam mogla pomoći samo dijelima milosrđe velikodušnosti. Što se zgriješilo, to se s tim organom mora ukajati. Vidjela je i siromašne duše u čistilište koje su u životu premalo pazile na pogled. Te duše koje su se bile umislile i bile ponosne zbog svog zdanja. Znala je vidjeti dušu u kutu,
te su duše u životu propustile biti poslušne i remetile su pravilan poredak. Ljudi koji su u životu previše pretjerano voljeli životinje, također su bili u čistilištu. Duše koje su u životu previše brinule za zemaljsko, zapostavljale vječno. Grešnik je najčešće kažem onim što mu je bio alat ili predmet grijeha. Duše s najkraćim čistilištem, temelje svojih iskustava sa siromašnim dušama, kaže ona da one koje rado umru, da su najkraće u čistilištu. Marijana bila je tokom života dobra s jednom groficom. Ta grofica joj se vrlo brzo javila nakon što je preminula. Marijana o tom priča. Petak rano ujutro u 4 sata dobila sam poticaj da molim za groficu koja je imala trudove. U 9 sati saznam da je umrla. Odmah nakon smrti pokazala mi se u koru, sva radosna. Životu je bila pobožna. U ruci je držala jabuku i raspolovila ju je. Do duše sam saznala koliko on je pogrešno ako se ovdje zamijeni dan za noć, a noć za dan. Grofica me osobno molila za svetu pričest, jer je u životu često propustila. Priznala mi je da se u jelu malo odricala, ali također da je mnogo vremena potratila. Sa zajednica se okupila i ponudila svetu priče za nju. Vrlo brzo ušla je u nebo. Pokazala mi je da nosila karmelski škapular zbog povlastice subotnje. Vidjela sam je visoku na izrecivoj radosti, čula divan pjev, a pjevalo se ispraznost nad ispraznostima. Grofica u blaženstvu ušla tako brzo zato što se kao mlada sasvim predala u volju Božju. Čeznutljivo je tražila svete sakramente. Teška sudbina je za svećenike. Mnogo teže biva s onima kojima je dragi Bog više povjerio. Rekao je, vi ste svjetla svijeta. Vidjela sam jednog svećenika u čistilištu. Na njemu sam opazila mnoge nemarnosti. Vidjela sam kolika je razlika između laika i posvećene osobe. Što je u laičkim ustima šala, može u kleričkim ustima biti hula, kaže sveti Bernard. Pokazan je jedan svećenik u tamnici, biskup. Nosio je u posve siromašnu odjeću, jer je u životu jako pazio na svjetovno, a ne na duhovno. Dano mi je također spoznati kako je nužno više se skrbiti za dušu nego za hranu i tjelesno zdržavanje. Ujedno sam upozorena na to da nije uzalud rečeno Marta, Marta, brineš se i uznemiruješ zbog mnogo čega, a jedno je potrebno. Kako su istinite te riječi? Kako su istinite svakog posluha, dostojne riječi časnoga Tome Kepenca? Dugo će ostati malen i ležaće nisko tko smatra velikim što drugo osim jedino neizmjerno vječno dobro. Što god nije Bog, to nije ništa. I moramo to smatrati ništicom na sljeđu Krista. U 1804. došla je k meni jedna duša koja je bila umrla prije 15 godina. O životu je se smatrali vrlo pobožnom. Rekla mi je, ne dolazi se tako brzo u nebo. I djeca dolaze u čistilište. Vidjela sam u čistilištu mnogo djece od 4. godine nadalje. Primila sam na znanje kad se djeci približi smrt, da i s njima treba obaviti ispovjed, probuditi kanje, odriješiti ih i dati im posljednju pomast. Neka vam ovo bude duhovnu izgradnju.